Pozdravljam naše gledatelje. Pogledajte naš hrvatski TV magazin. Ostanite s nama. U nakladi neprofitnog poduzeća za kulturnu, informativnu i izdavačku djelatnost Kroatika tiskan je hrvatski kalendar 2023. godine. Na 200 stranica u boji godišnja Hrvata u Mađarskoj donosi veliki broj zanimljivih napisa oslikavajući riječi i fotografiju godinu koja je iza nas. U Pečuškom hrvatskom klubu Augusta Šenoa 1. veljače održano je predstavljanje hrvatskog kalendara te pokladna veselica u svirku Orkestra Mišina. U hrvatskom klubu Augusta Šenoa 1. veljače su predstavili godišnjak hrvatski kalendar te organizirali pokladnu veselicu uz Orkestar Mišina. Na predstavljanju se je okupilo mnoštvo zainteresiranih. Hrvatski kalendar su predstavili Branka Pavić-Blažetin, glavna i odgovorna urednica izdanja, dr. Silvestar Balić, znanstveni suradnik Znanstvenog zavoda Hrvata u Mađarskoj, te ravnateljica Kroatike Timea Šakan-Škrlin. Evo, ja sam Timea Šakan-Škrlin, odnedavno sam na čelu izdavačke kulturne informativne kuće Kroatike. Kroatika, što je u vlasništvu Hrvatsko državne samouprave i Saveza Hrvata u Mađarskoj. Evo, ovu časnu funkciju obnašam od 1. studenog i sada je na meni zadatak da sve ono što se do sada radilo tijekom protekle 22 godine, da to sve održim na jednom nivou, pa naravno da mi je cilj da onda da se to malo i poveća, da uvedem neke nove novitete. Evo, znači, na planu izdavaštva znamo da ova godina je jako teška gospodarska godina, pogotovo što se tiskarstva tiče, što se izdavaštva tiče, jako su poskupili troškovi. Međutim, ja mislim da u našoj zajednici još uvijek jako veliku vrijednost ima knjiga pisana hrvatska riječ, tako da računam i na hrvatske samouprave i na hrvatske institucije, pa tako možda i proširiti tu suradnju i među drugim manjinskim zajednicama u Mađarskoj. Odnosno, ono što je meni jako važno da radimo i za mlade i za djecu, tako da svakako je u planu u proljeće da se počne raditi na jednoj antologiji dječje poezije, drame, znači dječjih književnih tekstova. Osim toga, planiram jednu novu web stranicu ujedinjenom, tako da bi se tamo našlo mjesta i za izdanja i za hrvatski glasnik i kao online format, odnosno za Radio Kroatiku, za TV Kroatiku i sve to. Danas ćemo predstaviti ovdje u Pečuhu hrvatski kalendar za 2023. godinu. To pored hrvatskog glasnika koji se tiska svaki tjedan u našoj digitalnoj tiskari i mi smo izdavači tog tjednika. Hrvatski kalendar je jedan od najvažnijih naših izdanja. Evo, znamo da su hrvatski kalendari jako popularni među našim ljudima. Prvi hrvatski se izdao još nakon Drugog svjetskog rata 1946. godine, naravno pod raznim imenima, nazivima, ne pod hrvatskim, nego ne znam, naš kalendar, narodni kalendar, a osamostaljenjem Hrvatske i osamostaljenjem hrvatske zajednice u Mađarskoj i taj kalendar isto dobiva pridjev naziv hrvatski. Znači da tu možemo govoriti o jednom kontinuitetu koji je gotovo već 80 godina i pogotovo u današnjem digitalnom svijetu je, ja mislim, velika stvar da evo možemo tiskati jedno takvo izdanje u 2000 primjeraka i ne kažem da je sve prošlo, još je početak godine, ali evo, ja mislim da 2/3 već su kupili naši ljudi. Evo, kalendar, isto kako i hrvatski glasnik, pretplaćuju, odnosno kupuju manje više hrvatske samouprave, institucije, međutim, ima i dosta individualaca, a onda te hrvatske samouprave, naravno, to ne zadržavaju svojim uredima, nego onda to dijele dalje svojim ljudima koji žive u tom datom naselju, tako da se to čita. Možda u jedno kućanstvo ide samo jedan kalendar, ali ga ipak pročita onda više ljudi.
Hrvatski kalendar je tradicionalni godišnjak Hrvata u Mađarskoj koji ima jako dugu tradiciju. Sam hrvatski kalendar od demokratskih promjena se izdaje u Mađarskoj, ali godišnji kalendar na hrvatskom jeziku je najistaknutije izdanje Hrvata u Mađarskoj jer je prisutan već od kraja 19. stoljeća. U nakladi neprofitnog poduzeća za kulturnu, informativnu i izdavačku djelatnost Kroatika hrvatski kalendar izlazi već skoro 30 godina. Kalendar je tradicionalni godišnjak Hrvata u Mađarskoj koji ima jako dugu tradiciju izlaženja. Naime, Hrvati u Mađarskoj imaju kalendare u kontinuitetu od 1945. godine. Prvi je bio partizanski kalendar, samo sa kalendarijem i ničim drugim, a sami Hrvati nakon raspada Demokratskog saveza Južnih Slavena 1990. godine zapravo svojim osamostaljenjem dobivaju i svoj samostalan godišnjak, hrvatski kalendar, i tada, od tada on izlazi svake godine, posljednjih 23 godine u nakladi izdavačkog poduzeća Kroatika. Pa kalendar je zapravo takav da izdavačko poduzeće Kroatika pokušava putem toga kalendara doprijeti do sve većeg broja ljudi i Hrvata u Mađarskoj, i to je na neki način i uređivačka koncepcija kalendara koju ja slijedim. Dakle, on se tiska dosta velikom broju primjeraka, a mi pokušavamo sadržajima koje unosimo u taj kalendar zadovoljiti potrebe naših ljudi, kako ja volim reći, od Gradišća do Bačke, što je naravno nemoguće na 200 stranica, jer 200-tinjak stranica ima ovo kalendarsko štivo. Slijedi naravno liniju kalendara, ako se nešto zove kalendar, onda treba imati i kalendari. Naš kalendar je specifičan, puno smo na njemu radili, on je katolički i sa imenima, zapravo hrvatskim narodnim imenima, ali kod određenih datuma smo pripazili tamo gdje znamo upravo navesti ona imena koje naši Hrvati, koja su za naše Hrvate jako česta. Taj kalendar je popraćen uvijek sa izborom fotografija, ovoga puta su to umjetničke fotografije koje nam prikazuju Budimpeštu i okolicu, potom se osvrćemo na obljetnice značajne koje će biti u 2023. godini, a to su obljetnice hrvatske kulture s posebnim osvrtom upravo na obljetnice koje obilježavaju Hrvate u Mađarskoj. I onda počinje zapravo priča o kalendaru. Ove godine je kalendar podijeljen u nekoliko cjelina. Dakle, nakon kalendarija slijedi politika i društvo. Naravno, tu se osvrćemo na kratko, na najznačajnija politička i društvena zbivanja koja su obilježila hrvatsku zajednicu. Znamo da je u 2022. su to bili upravo parlamentarni izbori i lista Hrvatske nacionalne manjine. Zatim navodimo ljude koji su dobili priznanja hrvatske zajednice. Onda imamo jedan povijesni dio koji je jako zanimljiv, vjerski dio. Imamo jedan dosta opsežan dio za djecu i mladež. Zanimljiv dio svrha pera, to su autorski radovi ljudi koji na malo drugačiji način pišu i promišljaju o svojoj stvarnosti, zatim ljude i krajeve, hrvatsku knjigu, i imamo jedan bogati dio 2022. godina u fotografijama. Kalendar se može naručiti kod izdavačke kuće Kroatika i naručuju ga, po mojim saznanjima, uglavnom naše hrvatske samouprave, koje potom na neki način, na koji ja to točno ne znam, dalje to rasparčavaju prema čitateljima. Imamo dosta veliki čitalački tabor zadnjih 20 godina, tako da ja često znam ovako, kada idem po selima i kod ovih starijih ljudi ili naših ljudi, da tako kažemo, kada razgovaram s njima ili uđem u njihovu kuću, onda zapravo vidim da čitaju hrvatske kalendare, on je tamo negdje na polici. Sad, kako su ga točno dobili, ja to ne znam. Ja i ovu priliku koristim da se zahvalim svima onima koji su poslali ili koji su se odazvali pozivu da nešto pošalju za hrvatski kalendar. To je jako veliki broj ljudi koji su poslali kako napise, a tako i fotografije. Trudili smo se sve to uvrstiti na ovih 200-tinjak stranica. Nešto je i izostalo, ali preporučam svim našim Hrvatima od Gradišća do Bačke, posebice Hrvatima u Baranji koji će gledati ovu vašu emisiju, jer ima puno priloga upravo iz Baranje i Hrvati u Baranji vole hrvatski kalendar i to već desetljećima redovito i kupuju i čitaju. Udruga Naši ljudi i sportsko društvo Tejfit organizirali su malonogometni turnir prvog tjedna veljače u sportskoj dvorani Mišljena. Borba se odvijala u dvije lige, osim domaćina pristigle su i ekipe iz Županije Baranje,
Stolne i Šomolja, ali su bili zastupljena i okolna hrvatska naselja. Dok je prije podnevnu kategoriju iznad 45 osvojila ekipa Nopgelte Vendekas, u ligi iznad 35 križari su postigli pobjedu. A magyar-horvát kapcsolatok erősítése a célja a kozármislenyi Naši ljudi nemzetiségi egyesületnek. A civil szervezet nem csak kulturális, zenei és folklór programokat szervez, hanem a sport területén is igen aktív. A Naši ljudi a Téfit sportegyesülettel közösen teremlabdarúgó tornát szervezett február első hétvégéjén a kozármislenyi sportcsarnokban. A küzdelem két ligában zajlott. A házigazdákon kívül érkeztek csapatok Baranya, Tolna és Somogyvár megyéből is, de a környező horvát települések is képviseltették magukat. Naše udruženje je jako važno da zajedno radimo sa većinskim narodom i pošto je u našem imenu se čuje da naši ljudi, pa svi su naši ljudi s kojima surađujemo, s kojima zajedno živimo već 1000 godina. I sad kako je Hrvatska stupe u Schengen, jeli, sad nemamo ni granice. Ovako Mađari iz Hrvatske, Hrvati iz Mađarske su u, kako da kažem, u jednoj cjelini i zajedno radimo za našu budućnost. I to i u sportu, i u folkloru, i u svim tim našim organiziranjima. Uvijek je teže i teže sakupiti našu mladež, sad u znaku navodnika našu mladež, jer tu se radi o iznad 35 i 45 godina o našim ljudima, koji dan danas su jeli, organizirani u više timovima igraju. Imamo neke koji u 3-4 tima paralelno igraju, ali tu se vidi da u svim našim okolnim naseljima, pogotovo u Peću, u svim tim timovima imamo naše Hrvate. Znači, to je nekakvi taki mišung, što je već naš mišung, u znaku navodnika. Znači, ima puno Hrvata koji u cjelini rade i za Mađare i za Hrvate i tu se ne pita koje nacije, mi radimo za našu zajednicu. A Felső Szentmártoni öreg fiúk csapata főleg horvát származású labdarúgókból áll. A bajnokságban ugyan nem indulnak, az ehhez hasonló tornákon azonban szívesen részt vesznek. Naša ekipa iz Martinaca ne učestvuje u veterana, ne učestvuje u prvenstvu veterana u Županije Baranja, nego mi se na prijateljskoj osnovi sastajemo mjesečno jednom ili dva put, igramo prijateljske mečeve, jako puno igramo u Hrvatskoj, prijateljskih mečeva na moru i otprilike sastav je da je većina hrvatskog i srpskog porijekla, imamo par gostiju ili mi kažemo zetovi koji su se oženili, udali u Martincima i koji igraju isto sa nama ili koji su članovi društva ili to koji učestvuju i zajedno živimo, radimo i putujemo, igramo. Za nas, pa nama je bitno samo da smo tu i da učestvujemo, nama je rezultat već, naravno pokušat ćemo sve što je najbolje, ali mislim da rezultat nije bitan u tom svemu. Míg a délelőtti 45 plusz kategóriát a Nopgelte Vendékház csapata nyerte, a 35 év fölöttiek ligájában a keresztes lovagok vitték el a győztesnek járó serleget. Dvojica učenika Hrvatskog obrazovnog centra Miroslava Krleže dobili su dresove mađarskog reprezentativca Lasla Kleinheislera, koji je krajem godine napustio NK Osijek, i hrvatskog vratara Ivice Ivušića. Laslu Radoji i Reša Boton bili su najuspješniji u kvizu organiziranom tijekom svjetskog nogometnog prvenstva krajem prošle godine. Gosti s iznenađenjima su stigli u Hrvatski obrazovni centar Miroslava Krleže. Donijeli su poklon dresove dvojice nogometnih reprezentativaca koji igraju u ekipi Osijeka. Krajem prošle godine cijeli je svijet bio uzbuni za svjetskim nogometnim prvenstvom. U hrvatskoj školi u Pećuhu učenici su mogli sudjelovati u kvizu od kvalifikacija do finala. Dva učenika s najboljim odgovorima nagrađene su po jednim dresom. Uspjeli smo ovo organizirati da djeca koja su se bavila organiziranom, dajmo tako reći, prognozom za svjetsko prvenstvo, nogometno, jel? Znamo da je Hrvatska osvojila treće mjesto. Jako puno djece se u to uključilo i bili su sretni da mogu sudjelovati u tako nečem. Navijali smo organizirano i kao škola i evo, danas je vrhunac dodjele nagrada, obzirom da smo prije već podijelili jedan dio nagrada, ali ovo je
finalni dio, obzirom da gosti iz Osijeka, znači ravnatelj Prosvjetno-kulturno-mađarskog centra u Osijeku i gospodin direktor nogometnog kluba Osijek nisu mogli ranije doći. Nagrade su dresovi dva nogometna reprezentativca, jedan je hrvatski, to je gospodin Ivošić koji je branio na svjetskom prvenstvu. Nažalost nije imao prilike pored Livakovića biti prvi golman, ali je bio tamo i inače igrač nogometnog kluba Osijek. A druga nagrada je, odnosno drugi dres, je dres Lasla Kleinheislera, mađarskog reprezentativca. Čuli ste od djece da su jako sretni i zadovoljni s tim. Pa još u prosincu za vrijeme nogometnog svjetskog prvenstva izmislili smo jednu veliku nagradnu igru gdje su djeca mogla prognozirati svoje rezultate na sve utakmice. Isto tako, pošto su utakmice bile u vanrednim terminima i prije podne i za vrijeme škole, hvala Bogu, i hrvatska nogometna reprezentacija je jednom igrala prije podne, pa smo izmislili da što bi bilo da gledamo zajedno utakmicu, cijela škola, pošto svako dijete naravno navija i za hrvatsku reprezentaciju. I tako smo na dva mjesta tu u auli, odnosno u tjelesnoj dvorani, gledali utakmicu, navijali, bilo je jako uzbudljivo, šareno i glasno naravno. Odnosno, još jednu igru smo izmislili, znači da bude jedna igra za najljepšu, najbolju, najkreativniju navijačku skupinu. To je foto nagradna igra. I tako je to bilo, znači imali smo te tri igre. Veliku nagradu tip igru, navijanje, odnosno foto igra. Naravno, djeca su jako uživala. Za vrijeme utakmice, kad smo gledali utakmicu, bilo je glasno, uzbudljivo, svi su navijali. Nažalost, utakmica je bila bez pogotka. Dobili smo puno slika za natjecanje, pa smo izabrali dvije najljepše, najkreativnije, najšarenije navijačke skupine. Odnosno, na kraju svjetskog prvenstva smo proglasili rezultat velike nagradne tip igre. I na kraju, naravno, svi su dobili poklone. Jako nam je bilo uzbudljivo i lijepo, jer skoro se cijela škola uključila u ova događanja. Moram vam priznati jedno veliko i ugodno iznenađenje. Gospodin Andoči, koji je ravnatelj Mađarskog centra u Osijeku, me je na neki način prevario. Nije mi baš dao sve informacije, samo natuknice da me na neki način ugodno iznenadi. A u stvari radi se o tome da su djeca ove predivne škole organizirala nagradne igre i nekakve interne navijačke igrice oko svjetskog prvenstva u Katru. Podijelile su se određene nagrade, a glavne nagrade su u stvari bile te koje sam ja neznajući nosio i mogu vam reći da sam totalno pozitivno šokiran i iznenađen uopće da ovakva jedna škola postoji u Pečuhu, tako blizu Osijeku, tako blizu Hrvatskoj, djeca tako fokusirana, znači totalno sam izvan sebe od iznenađenja kako je ovo stvari predivno. Laslo Radoj primio je dres Lasla Kleinheislera, mađarskog nogometnog reprezentativca, koji je prošle godine igrao za NK Osijek od sportskog direktora Osijeka i voditelja mađarske škole u Osijeku. Trebali smo prediktirati da što će biti završetak svake utakmice i ako smo bili točni, onda smo dobili bodove i imali smo takav sustav da ako imaš najviše bodova, onda dobiješ nagrade. Dobio sam drugu nagradu i za drugu nagradu dobio sam ovu majicu za igrača Laslova Kleinheislera, koji igra u Osijek, od direktora nogometnog kluba Osijeka. Reša Botont preuzeo je dres hrvatskog reprezentativca Ivice Ivušića, vratara NK Osijek. Prvo smo trebali dati tipove za utakmice i onda trebali smo dati da tko će pobijediti cijelu tornu i da tko će pucati najviše golove. Jako volim, jer davno sam bila golman i jako volim nogomet. Dobio sam majica
i za Ivušića i jako sam sretna, sretan jer jako volim hrvatsku nogomet. Dana 1. lipnja 2021. kapetan reprezentacije Marko Rossi imenovao ga je u sastav od 26 igrača mađarske reprezentacije koja se priprema za europsko prvenstvo. 19. lipnja 2021. godine proglašena je najboljom u utakmici skupine europskog prvenstva protiv Francuske koja se utakmica završila 1-1. Igrao je u sva tri skupina susreta mađarske reprezentacije na kontinentalnom prvenstvu. Od siječnja 23. godine karijeru je nastavio u grčkom klubu potpisavši na 3,5 godine. Ivica Ivušić debitirao je za seniorsku reprezentaciju 4. rujna 2021. na utakmici kvalifikacija za svjetsko nogometno prvenstvo 2022. protiv Slovačke. U studenom 22. godine uvršten je u momčad koja putuje na FIFA svjetsko prvenstvo 2022. godine. Hvala vam na današnjoj pažnji, vidimo se opet!